jutro pola šest, svakog dana putuje moja Milena. Ja sam dao glazbi hrvatskoj i uopće glazbi cijelog sebe. Ja ne znam drugo. Ne znam drugačije. Milena generacijo moja, da smo se ranije sreli. Najnegativnije kad živiš od glazbe, a najpozitivnije kad živiš za glazbu. I time je sve rečeno. Rajko Dujmić je često znao reći da premalo govori, no zato se sjajno izražavao pjesmama. Svoj talent je prepoznao još u najranijem djetinjstvu. U vrtići smo učili Bratec Martin. Ja sam ja uzeti u violinu i Bratec Martin, Bratec Martin. I odmah je sve štimalo. Bog mi je dao uho. Dujmić je najveći dio svoje glazbene karijere proveo u Novim Fosilima, a u životu je napisao gotovo 2000 pjesama. Mnoge su generacije odrasle uz njegove hitove poput Milene, Košulje plave i njemu najdraže, Za dobra stara vremena, koju je skladao za klavirom. Onda sam uzeo gitaru i ako je dobro zvučila i uz gitaru, ta komparacija, dva harmonijska instrumenta, ako na oba djeluje istom emocionalnošću, onda vrijedi. I vrijedila je, te je postala bezvremenski hit, kao i Rock Me Baby, kojom je grupa Riva pobijedila na Euroviziji 89. godine, što je smatrao svojim najvećim uspjehom. Pisao je pjesme za mnoge velikane, poput Jasne Zlokić, dok je Jasmina Stavrosa nagovorio na pjevačku karijeru, te mu smislio i ime. Zbog svog doprinosa glazbi, 2013. je dobio Porina za životno djelo. Dragi Porine, dugo sam te gledao u tuđim rukama. Konačno se vraćaš kući. Za života je za malo čime žalio, no jednu stvar je često isticao. Jedno mi je žao što je, dragi Bog i nebo, zovite kako hoćete, što su mi uzeli neke drage ljude koji bi mi danas jako, jako, jako prijali, ne materijalno, nego da sjednam uz njih i da vidim, kako je dobro vidjeti te opet.